Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. govori Anto Gavrić Dominikanac. Ima osoba i trenutaka koji su nam posebno dragi. Ima događaja koji se rado sjećamo i na koje nas posjećaju uspomene i slike koje brižno čuvamo. Neke su mi uspomene iz djetinjstva ostale samo u sjećanju. Žive samo u meni. Rat je uništio sve. Crkvu u kojoj sam kršten, mjesta na kojima sam se igrao, školu u kojoj sam puno naučio, kuću u kojoj sam odrastao. U toj kući bila među drugima jedna slika koje se još i danas sjećam prikazivala je svetu Anu, koju crkva danas slavi zajedno sa svetim Joakimom. Na toj slici sveta Ana drži na koljenima otvorenu knjigu, a uz nju stoji mlada djevojčica Marija. Slika je uništena s kućom koja je u ratu srušena, ali ta slika snažno govori kao i druge slike koje na sličan način prikazuju svetu Anu. Sveta Ana se ponajprije pokazuje kao brižna zaštitnica, moćna i pristupačna baka, o čemu svjedoče brojne zahvalne molitve uslišanja o primljenim milostinjima po njezinu zagovoru. No, gledajući dublje, može se u Svetoj Ani prepoznati službenicu Božjega plana, odgojiteljicu najsvetije žene Blažene Djevice Marije i svjedoka nade naroda Božjega. Stoljećima su naraštaj vjernik razmišljali o ulozi majke koju je Bog izabrao da pripremi Mariju za njezino jedinstveno poslanje, da rodi sina Božjega. Ana je imala povlasticu što je uvela u vjeru i ljubav najsavršenije i najdivnije stvorenje, djevicu Mariju punu milosti. Sveta Ana je često prikazivana kao majka odgojiteljica. Razmotani svitak, odnosno otvorena knjiga, Biblija, prikazuju Anu kako poučava svoju kćerku. Ana je pridonijela vrednovanju aktivne i dobrohotne uloge obitelji u prenošenju vjere. Blagdan svetih Joakima i Jane, roditelja Blažene Djevice Marije, Isusovih djeda i bake, potiče razmišljati o odgoju. Na osobit način poziva nas moliti za bake i djedove, koji su u obitelji čuvari i često svjedoci temeljnih životnih vrijednosti, Odgojna zadaća baka i djedova je uvijek vrlo važna, posebice kada roditelji zbog različitih razloga ne mogu stalno biti uz svoju djecu dok rastu. Povjerimo svjetoj Ani i svetom Joakimu da svi i svatko, roditelji, bake i djedovi, nauče čuvati svoju nezamjenjivu ulogu u odgoju i prenošenju vjere. Uz blagdan Isusovih djeda i bake, svetih Joakima i Jane, Papa Franjo je prije tri godine uveo svjetski dan djedova baka i starijih osoba, kako bi se svratila pozornost na važnu ulogu starijih osoba u svakoj obitelji i zajednici prisutnost djedova baka i starijih osoba u obiteljima i zajednicama je dragocjena posvješćuje nam da dijelimo istu baštinu i da smo dio jednoga naroda u kojem se korijeni čuvaju ističe papa franjo pa poziva političare da provode politiku koja štiti prava i zdravlje starijih osoba politika je pozvana brinuti se o potrebama najosjetljivijih ne smije se zaboraviti na starije Treba pripaziti da gradovi ne postanu koncentracija usamljenih ljudi, ističe Papa Franjo. Ove godine svjetski dan djedova baka i starijih osoba kalendarski je povezan neposredno uz svjetski dan mladih u Lisabonu. Stoga Papa Franjo poziva mlade i starije na sklapanje međugeneracijskog saveza. I danas brojne molitvene nakane po crkvama i svetištima Svete Ane svjedoče o osobnim zajedničkim nevoljama i brigama. One izriču višestruke oblike nade poniznih koji se bore sa strahovima, teškoćama, tjeskobama života. Oživimo sa svetom prekrasnu krepost nade koja potiče Boži narod da se nikada ne obeshrabri, nikada ne posustane, nikada ne drhti pred teškoćama postojanja i života, nego da uvijek drži svoj pogled čvrsto uperen u ispunjenje Božih obećanja i u vječna dobra svim Anama, Anicama, Ankama, Anitama, Hanama želim sretan imendan i molimo se svetoj Ani da nam budu ljepši dani.